Nadam se da ste upoznati s ovim novim alatom iz 21. stoljeća. Ovo je kosa ručna. Nadam se da ste imali nekad susreta s njom. Nikad u životu. S tom kosom sam kosila prije, neću lagati, jedno sigurno 15 godina. Ja sam samo u hororima ovo vidjela. Samo u hororima. Baš sam htjela reći. Gdje sam naučila kosit? Pa na polje. A gdje ću drugo? No polje. Znači prvo moramo namočiti brus, jel tako? Jel imamo vode možda ovdje? Pa nemamo. A kako ćemo se snaći ako nemamo vode? I naoštrimo kos. Balegi uvijek mora biti vlažno. A inače nema od tog ništa, na suho se ništa ne može raditi. Ne uštri se tako. Ma ne znam je b***im ga. Dobro. To. Prst sam si jučer porezala. Vidiš, kosa ti radi, porezat će se u ruku. Znači ona mora biti vrsta. Evo, upravo se porezala, eto, jesam je. Ali sad sam si na kosu otkinula komad kože i mesa. Vidi, porezala se. Ja sam porezana cijela. Ima krvi za sve. Pa život kod Ivice je sad omazao život. Sva sam... U ranama, ispikana, buhe me napadaju, napada me sve živo. Ivica me napada. Ja bi te zamolila da mi doneseš vodu, jer ove stvari se ovako ne rade. Pa mislim, trebao je donijeti vode kao domaćin i da pokaže da se to tako oštri, kako se drži Belegija, znači da cure znaju naoštriti. Kako ćeš ti raditi u kuhinji, a da ne znaš naoštriti nož?